Ovdje u Kovačima, mjestu na putu između Bosanskog Grahova i Livna, održan je danas sastanak predsjednika vlada Republike Srpske i Hrvatske Republike Herceg Bosne. Tema razgovora bila je kako unaprijediti suradnju u skladu sa ženevskim dogovorima. Na ovom sastanku koji su bili nazočni ministri obrane, unutrašnjih poslova, za gospodarstvo i kulturu obje republike, pokrenuto je više gospodarskih, zatim više otvorenih pitanja iz oblasti elektroprivrede i prometa. Svi su bili zadovoljni tijekom i zaključcima ovog jednog u nizu dogovora, što su potvrdili i predsjednici vlada, dr. Vojislav Lukić i dr. Jadranko Prlić u izjavama za Hrvatsku televiziju. Sigurno mi smo na početku mirnodopskog vremena i puno pitanja ima koje trebamo rješavati. To je da na svim teritorijima obezbijedimo ličnu imovinsku sigurnost građana, da obezbijedimo trgovinu, razmjenu, jer bez toga susjedi nikada nisu mogli, dobre komšije nikada nisu mogle, pa prema tome to će biti jedan od narednih naših prvih zadataka. Danas smo također razgovarali o mogućim oblicima pomoći, prije svega u smislu slobodnog kretanja konvoja ka hrvatskim enklavama koje se nalaze u srednjoj i centralnoj Bosni, i u tom pogledu zaista mogu da izrazim moje zadovoljstvo i sa onim što je urađeno do sada i sa onim što će biti urađeno u buduće. Također ove razgovore treba posmatrati i u kontekstu ukupnih pokušaja smirivanja stanja u Bosni i Hercegovini. Hrvati, odnosno Hrvatska Republika Herceg Bosna, želi da za susjede u okviru teritorije bivše Bosne i Hercegovine ima ljude s kojima će surađivati, s kojima će popuštati nategnutosti i da budemo jednostavno dobri susjedi. Pa moram kazati da je to ono najvažnije, to je smirivanje ratnih dejstava, to je uspostava povjerenja, uspostava mirnih granica, kontakti na tim granicama, da građani mogu normalno pored tih granica kontaktirati. Istaknimo na kraju da je dogovoreno i naredno zasjedanje idućeg tjedna, uz napomenu da je sve više i otvoreni, ali i riješeni pitanja, onako kako i život nameće, glede sprovođenja ženevskih sporazuma i razgovora.